Karlovački Cener jedna je od najpopularnijih cestovnih atletskih utrka u Hrvatskoj. Održava se svake godine u večernjem terminu drugog petka u lipnju. Što se sve pripremilo, kao i popratni sadržaj, reći će nam naš sljedeći gost, Robert Franjković. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Možete predstaviti malo za početak? Može, naravno, da. Ove godine, to je već 7. Karlovački Cener, održava se u samom povijesnom središtu grada Karlovca, u Karlovačkoj zvijezdi. Utrka ima stvarno veliku popularnost. Već prije 2 godine je preraslo 1000 trkača. I svake godine raste sve više i više i uvijek nastavimo napraviti neke novitete, pozvati neke vrhunske trkače, dodati neke nove utrke, napraviti svašta da utrka ima neki rast i da utrka stalno raste i da bude uvijek sve zanimljivije i zanimljivija. Što se očekuje sve ove godine na utrci? Pa, i što sudjeluje? Da, ove godine je posebno bitna godina za grad Karlovac. Slavimo 440 godina od osnutka grada Karlovca. Grad Karlovac je jedan od rijetkih gradova koji ima svoj baš točan datum rođendana. Znači 13. srpnja 1579. godine je utemeljen od strane nadvojvode Karla Habsburškog i tad je počela gradnja utvrde naše zvijezde. I u skladu s time imamo jednu novu utrku koja se održava dan ranije u četvrtak, to je Karlovačka milja. Ona je u duljini 1579 metara u skladu sa tom godinom. To je na programu u četvrtak i u četvrtak su i dječje utrke, dok u petak su na programu 2 utrke na 10 km. U 8 sati je glavna utrka, znači rekreativna utrka građana gdje su svi pozvani da nastupe, gdje očekujemo oko 1000 trkača. A u 19 sati je utrka elitnih trkača. Znači oni trče prije svih, imaju posebne uvjete u skladu sa pravilima Svjetske atletske federacije i Karlovački Cener je prva utrka u Hrvatskoj koja aplicira za ulazak u kalendar Svjetske atletske federacije, odnosno dobivanje statusa IAF Bronze Label. I u skladu s time dolazi oko 20 trkača svjetskog rankinga, znači od kenijskih trkača, prošlogodišnjih pobjednika, novih trkača iz Etiopije, Italije i Mađarske, najbolji naših trkača i stvarno bit će do sada najveća konkurencija. Ma bravo. Koja je ruta trčanja? Pretpostavljam da postoje posebne regulacije prometa, pa čisto da napomenemo kuda se kreću. Tako je, dakle, start i sva kompletna događanja su na Trgu Bana Jelačića u samom baš središtu zvijezde. Dalje utrka ide, uglavnom se sve dešava u samom centru grada, krug je nešto više od 3 km, 3200, trče se 3 kruga sa jednom ekstenzijom od starta pa od ulaska u krug i izlaska iz kruga u cilj. Trči se dakle dalje ruskim putom prema Korani uz sportsku doranu, dalje Karlovačkom Radićevom ulicom, ulazi se ponovo nazad u zvijezdu i izlazimo na Karlovački korzo prvi puta ove godine i onda se trkači vraćaju ponovo u zvijezdu. Za vrijeme utrke, normalno promet će biti zatvoren, ali Karlovački Cener je poznat po tome da ima stvarno veliku podršku što se tiče samog i grada Karlovca i građana Karlovca i uvijek je jako dobra atmosfera i na samoj utrci i oko utrke je velik broj ljudi dođe i pozdravi trkače i navijaju za njih. Ima li neki popratni program ova utrka? Ima. Nakon utrke je već uobičajeno da je jedan rock koncert, Karlovačka grupa Novi Retro. Znači, po završetku elitne utrke i glavne utrke je rock koncert otvoren za sve, naravno, i za trkača i za ostale građane Karlovca i sve goste koji dođu taj dan u Karlovca. Odlično, hoćemo još jednom onda pozvati kad se ljudi mogu pridružiti. Naravno, znači na našoj stranici karlovac10.ran su kompletne informacije, svi se mogu još uvijek prijaviti i za utrku, znači na 10 km. U sklopu te utrke je utrka štafeta, dakle štafeta od 3 člana. Svaki član trči približno 3,3 km, ovisno sad koju dionicu, da jedna je malo kraća, druga je malo dulja. I normalno za Karlovačku milju dan ranije, dok dječje utrke koje su isto u četvrtak na programu mogu se prijaviti putem interneta i na samoj utrci.
Odlično. Hvala vam puno što ste došli. Puno posjetitelja i onih koji će trčati vam želimo i dođite nam svakako opet. Hvala vama na pozivu i vjerujem da, kao i svake godine, jako puno Zagrepčana dolazi i da napomenem, organiziran je i prijevoz, znači autobusom iz Zagreba na dan utrke. Imamo dva busa. Jedan je takozvani štreberski bus koji se vraća ranije odmah nakon utrke, a drugi je rokerski koji se vraća nakon koncerta. Kad si busevi kreću u 17.30 ispred južnog ulaza na Zagrebački velesajam, a vraćaju se, znači, ovaj prvi oko 22.30, drugi iza ponoći. Znači na isto mjesto, tako da ko ide zna gdje treba doći. Hvala vam puno uspjeha vam. Hvala vama.